najjače političke stranke s najvećim brojem osvojenih mandata za vijećnike i odbornike, a koalicija SDA-SBB sa osvojenim najvećim brojem načelničkih pozicija. Prema trenutno raspoloživim rezultatima, koalicija SDA-SBB je osvojila 34 načelničke pozicije, od toga u Federaciji BiH 33, a u RS 1. Nezavisni kandidat za načelnika Srebrenica, kojeg je podržala SDA i SBB, je također vjerovatni pobjednik, ali će to biti poznato kada se prebroji svi glasovi u odsustvu i oni koji dolaze poštom. Odnosno prethodne lokalne izbore, koalicija SDA i SBB je osvojila općine Centar, Trnovo, Brezu, Doboj-Jug, Srebrenik, Sapun i Kladanj. Nažalost, izgubila je, nije uspjela odnosno da zadrži načelničke pozicije u Zenici, Bihaću, Visokom, Lukavcu, Varešu, Zavidovićima, Bužimu, Vitezu, Maglaju i Kalesi. Ali u većini općina u kojima koalicija SDA-SBB nije zadržala poziciju načelnika, tu poziciju nije osvojila niti druga politička opcija. To su redovito bivši članovi SDA i SBB. Izborni dan je prošao uglavnom u demokratskoj atmosferi, osim općine Stolac, gdje je došlo do incidenta i grubog narušavanja izbornog procesa. Stoga zahtijevamo od institucija da utvrde sve činjenice vezane za izbore u Stolcu, naročito protiv zakonite smjene Bošnjaka, odnosno zamjeru Bošnjaka Hrvatima u biračkim odborima, manipulacije s biračkim spiskovima, glasanje bez odgovarajućih dokumenata, uvrede na račun Bošnjaka. Izražavam zahvalnost građanima, članovima i simpatizerima koji su izašli na izbore i dali podršku SDA i koalicije SDA-SBB. Upućujem čestitke izabranim načelnicima, vijećnicima i glavnom izbornom štabu stranke. Toliko za uvod. Pratili smo dakle tiskovnu konferenciju Stranke demokratske akcije. Vraćamo se razgovoru s našim gostima. Svakako, evo